Veliki pozdrav pčelarskoj raji. Dobrodošli u moj novi videoklip Rad sa pčelama. Prije dvije nedjelje ja sam ovu ovdje košnicu preuredio na sljedeći način. U donji nastavak na podnici spustio sam jedan okvir sa jednodnevnim jajašcima. Ostatak sam ispunio sa satnim osnovama. U ova gore dva LR tijela ostavio sam maticu, to jest dvije matice sa kompletnim leglom. Nažalost, danas sam prisustvovao ovdje izrojavanju ove pčelinje zajednice. Ne znam zbog čega je se to desilo, šta se tu desilo. Nisam bio prisutan u zadnje dvije nedjelje ovdje na ovome pčelinjaku, pa vam to ne mogu reći. Ali evo, danas ću otvoriti ovu pčelinju zajednicu, pregledat ću je i vidjeti šta je stvarni uzrok pa se ova zajednica izrojila. Ovo je drugi nastavak koji sam dodao, u kojem su bile satne osnove. Naravno, u ova dva nastavka nalazila se i matica. Ovdje vidimo da je košnica opustila, odlaze zato što je ga napustio jedan roj. Smanjio se broj pčele. Evo, malo ćemo pogledati. Ova košnica je inače imala i dvije matice. Zašto je to bilo, ja ne znam. To sam vam objašnjavao. Evo, vidite ovdje izgrađenu satnu osnovu. Pogledat ćemo i ove ostale, šta i kako je bilo. Ovdje, znači, nemamo matičnjaka. Matičnjaci su vjerovatno negdje na nekim drugim okvirima. Pogledat ćemo to još jednom. Ova zajednica je, kao što sam vam rekao u mom prvom dijelu Rad sa pčelama, imala dvije matice. Evo, ovdje možemo vidjeti jednodnevna jajašca. Tu su jednodnevna jajašca, međutim, do sad ne vidimo ovdje ni jednog matičnjaka na ovim okvirima. Matičnjaci se vjerovatno nalaze u donjem nastavku ili možda negdje ovdje u ovome. Nakon poklapanja prvih matičnjaka dolazi do izrojavanja pčelinje zajednice. Znači, 9. i 10. dan kada pčele poklope prve matičnjake, tu dolazi do izrojavanja. Ovdje nemamo isto tako matičnjaka, ne vidimo ih. Vidimo sa druge strane. Ovdje vidimo sa druge strane jedan matičnjak. Evo ga tu. Ćemo ga samljenovati. Znači, tu imamo jedan matičnjak. Matičnjaci se vjerovatno nalazili više u donjem nastavku, kojeg ja nisam pregledao, nisam gledao da li ima matičnjaka i zbog toga je vjerovatno došlo do izrojavanja. Ovaj ovdje matičnjak nije poklopljen, ali vjerovatno ih ima poklopljenih, zato se pčelinja zajednica i izrojila. Evo, imamo i ovdje jedan matičnjak koji nije poklopljen. Ovdje nemamo jajašca. Inače, kao što sam vam napomenuo u prvom dijelu Rad sa pčelama, ukoliko pčelinja zajednica uđe u rojevi nagon, tada pčele manje grade satne osnove. I ovdje se vidi da su ove pčele manje gradile satne osnove, to jeste slabo su ih gradile, to totalno. To možemo vidjeti. Znači, matičnjaka nema nešto puno, vjerovatno se matičnjaci nalaze u donjem nastavku. Ovo su satne osnove ovamo na kojim nema regla. Sada ćemo pogledati donji nastavak. Evo, ovo je sada donji nastavak
Sada ću ja ovdje izvati jedan ovaj krajnji okvir. Zatim ću pregledati sve ostale da vidimo da li ima, a ima sigurno poklopljenih matičnjaka. Znači na prvom okviru tamo je bio med, nije bilo legla. Evo sada ćemo pogledati sljedeće okvire. Inače u protekle dvije nedjelje vrijeme je bilo kišovito, tako da sve one pčelinje zajednice koje su imale, ovdje imamo jedan mali matičnjak koji nije poklopljen, koje su imale malo više hrane i pčele, moglo je da dođe do rojevog nagona. Zato ovaj pčelari u ovim mjesecima, u maju, junu, od aprila već trebaju češće da posjećuju svoje pčelinjake i da prate rad, to jeste situaciju svojih pčelinjih zajednica. A ovdje isto nemamo matičnjake. Vidjet ćemo sa ove strane. Nemamo ni tu. Znači nemamo ni tu, ni jedan matičnjak. Ćemo dalje. Ovdje su nekom igrom slučaja bile dvije matice još iz prošle godine. I zašto je to tako bilo, ja sam ne znam. Tu nije došlo do tihe smjene. Ja sam ovoj pčelinjoj zajednici izmijenio maticu. Zato što je pčelinja zajednica imala povećanu agresivnost. Evo ovdje vidimo jedan poklopljen matičnjak. Znači, zbog ovih poklopljenih matičnjaka. Evo ovdje imamo jedan, ovdje imamo drugi, znači matičnjak koji pčele vješto prikrivaju. Evo pogledajte, zbog ovakvih matičnjaka, kada imamo ovakve matičnjake, onda se pčele roje. Znači, kod poklapanja prvih matičnjaka dolazi do izrojavanja pčelinje zajednice. Evo, sada ćemo pogledati i ostale okvire. Sedam dana od izlaska prvog roja prvjenca dolazi do rojenja drugog roja. To je drugjenac roj u kome imamo uvijek mladu maticu. Ova je zajednica malo interesantna. Do sad smo našli samo dva matičnjaka. Znači ne više, dva poklopljena matičnjaka. Evo ovdje vidite koliko ova zajednica ima pergije. Imala je ona tu prostora u gornjem nastavku. Tu su bile satne osnove, ona je tu mogla graditi. Ona je to mogla raditi, međutim ona je se odlučila na izrojavanje. Ono što je interesantno i što znate, što možete vidjeti u mom videoklipu u prvom dijelu, ja sam pokušao ovu zajednicu spriječiti da se ne roji, spuštajući joj u nastavak na podnici jednodnevna jajašca i oduzimajući joj pčele izletnice kako bi je oslabio. Ona je oslabila ova pčelinja zajednica sigurno. Evo ovdje vidimo dosta pergije. Ima, ali mali je ovdje broj pčeli. Pčele su se znači izrojile i ovdje je došlo do znači izrojavanja i tu sad nemamo neki pozna pčeli. Ovdje za sad što imamo, to su dva poklopljena matičnjaka, ne mnogo više, i vjerovatno ovakva zajednica ne bi se više ni rojila. Ona je dala jednog roja. Ona je dala jednog roja i ona bi se na tome zadržala. Evo vidite i ovdje nemamo nikakvih matičnjaka. Nemamo ni na ovoj strani.
Znači, ova zajednica je se odlučila izrojiti i zato je povukla jedan minimalni dio matičnjaka, a to su dva. To nekad više liči na tihu smjenu nego na rojevije matičnjake, ali evo, danas sam bio svjedok izrojavanju ove pčelinje zajednice. Evo vidimo ovdje kako su prvo pčele porušile matičnjake. One su, vjerovatno i kad sam ja ovo radio, već bile u rojevom nagonu i onda su porušile matičnjake, pa su ih opet povukle i na kraju se izrojile. Ova pčelinja zajednica inače nije sklona rojenju. Prošle godine mi se nije rojila. Bila je nešto ljuća, pa sam joj ja zamijenio maticu. I sad, da li je to zamjenom, to je genetika, da li je utjecala da se ove godine izroji ili ne. Evo vidimo ovdje dosta pergi. To ne bih znao reći. Vjerovatno da jeste genetika, pretrpanost pčelom. Ali evo, kao što vidite, ovdje imamo jako veliku količinu pergi. A to je veliki znak da nam pčelinja zajednica može ući u rojevi nago. Evo vidite. Mada sam joj, kao što sam rekao, oduzeo izletnice. Ipak se ova pčelinja zajednica izrojila. S obzirom da ona ima samo dva poklopljena matičnjaka, evo pogledat ću još i ovdje na ovome, jel? Da ona ima dva poklopljena matičnjaka, ja ću ostaviti ta dva poklopljena matičnjaka, to jeste ostavit ću jedan, samo jedan poklopljeni matičnjak, drugi ću porušiti, ovdje je med, i pustit ću da odavde se izleže jedna, evo vidite ovdje, jedna matica, da se izleže matica i ove godine vjerovatno za ovu zajednicu, kada je medobranje u pitanju, je završena sezona, ali evo, iz ovakve zajednice sada možemo dobiti samo jedan dobar kvalitetan matičnjak ili jednu kvalitetnu maticu. Ja izbjegavam inače matice, rojedbene matice, mada mnogi tvrde da su oni dobri. Ja radim i sa prisilnim maticama, ali rojedbene matičnjake izbjegavam, ne uzimam ih, ne prenosim, ne formiram sa njima nukleus. Evo, ja ću znači isjeći sve matičnjake koji nisu poklopljeni, ostavit ću jedan poklopljeni, ovu ću zajednicu, to jest u ovome gornjem nastavku, zajednicu ostavit ću ovako, a pa ćemo onda pogledati donju zajednicu da vidimo šta ima dole. Evo, kao što sam rekao, znači ja sam isjekao ovdje kod ove pčelinje zajednice, isjekao sam matičnjake koji su bili tu negdje sa strane, ostavio sam joj jedan matičnjak, s tim da ovu pčelinju zajednicu treba ponovo pregledati za nekih par dana, s obzirom da ova pčelinja zajednica ima još uvijek i ličinki jednodnevnih jajašca i pčele uvijek mogu donijeti drugu odluku, to jeste da se roje još jednom. Znači, kada se izleže ova matica, ukoliko pčele povuku druge matičnjake, znači čim se izleže ova matica, imat ćemo ponovo roj na grani. Zato sam ja porušio sve matičnjake osim ovoga jednog. A ovu zajednicu pregledat ću ponovo za par dana kako bi porušio eventualne matičnjake ukoliko ih bude bilo. Evo, znači, ja sam ovdje preuredio ovaj gornji dio gdje su prije bila dva LR nastavka. Ostavio sam jedan. Drugi LR nastavak koji sam ispraznio, u kojem je bilo nešto meda, satnih osnova,
i ostalog dodat ću ovoj ovdje zajednici na ovome ovdje mjestu. Znači, dodat ću jednostavno ovdje gore na ovaj nastavak. Jednostavno ovu poklopnu dasku stavit ću ovdje i kompletan ovaj nastavak dodat ću gore ovoj pčelinjoj zajednici. Evo sada to izgleda ovako. Znači, ovaj nastavak je nekad bio ovamo na ovoj košnici, sada sam ga prebacio ovamo. Pošto se pčelinja zajednica izroji, ona znatno oslabi i tu pčelinju zajednicu smo izgubili za ovu godinu. Što se tiče medobranja, možemo tu dobiti kvalitetne matice, možemo tu uzimiti dobru pčelinju zajednicu, ali što se tiče medobranja, za nju je, znači, ova godina završena, gotova. Još ćemo samo, evo hoće kiša, već se sprema, trebao bi da pogledam u ovome donjem nastavku gdje smo i bila jednodnevna jajašca, da vidim kako je dole stanje, koliko imamo matičnjaka i ostalog, ali izgleda da neću uspjeti to pogledati.